U okružju idiličnog seoskog dvorišta u Zlatnom klasu u Otrovancu bar se nakratko osjetio dah starine. U posjetu starim vremenima manifestacija je na kojoj vrijedni domaćini već 6. godinu zaredom prikazuju kako su živjeli naši stari i koje su poslove najčešće radili. Mljevenje žita na vodenici, prikaz starih obrta poput užarstva, lončarstva, tokarenja drva i kovanja, samo su neki poslovi koje su obavljali naši stari. Mi na ovaj način želimo se prvenstveno vratiti u 100 godina, mogu slobodno reći, unatrag, prikazati način života koji je bio u to vrijeme na selu. A da stari nisu samo radili, već su se znali i zabaviti, pokazali su tradicionalnim pripremanjem kotlovine i starim dječjim igrama. Sve je zapravo za izdvojiti, počemo od starih, evo od lončarstva koje je meni osobno najdraže. Ne znam, vidim da tu ima dosta ovih drvenih radova. Naravno, narod mora prihvatiti napredak koji nudi moderna znanost i tehnologija, ali bilo bi vrlo neodgovorno ne sačuvati tradiciju po kojoj zapravo pronalazimo svoj identitet. Stara su vremena bila poznata i po podravskoj pjesmi koja je smirivala dušu nakon napornog radnog dana.